Dan pobjede domovinske zahvalnosti i Dan hrvatskih branitelja slavio se danas diljem Hrvatske. Od 2016. godine u Slavonskom Brodu obilježavanje organizira i HVIDRA. Sa svečanosti su poslali poruku, nema većeg i važnijeg dana od 5. kolovoza. Kako članovima HVIDRA, vjerujem tako svim hrvatskim braniteljima, ovaj dan najviše znači. Jer na taj dan, ja uvijek kažem da se uvijek prije svega prisjećamo naših poginulih prijatelja koji su omogućili da imamo ovo danas što imamo. A potom se opet prisjećamo i krune naših borbenih aktivnosti, to je operacija, vojno-redarstvena operacija Oluja. Pa znači nam sve, za nas preživjele, ali u onom drugom segmentu uvijek znači jednu tugu prema sjećanju onima koji su dali živote za ovaj naš dan. Upravo zato ovaj dan poručuju, obilježavaju dostojanstveno. Kako je istaknuto s obzirom da ne mogu svi biti na centralnom obilježavanju, želja je od početka bila tradiciju obilježavanja oživjeti u Slavonskom Brodu. Mi smo to počeli još prije nekih 7-8 godina ovdje u HVIDRA organizirati, jer gledajte, mi smo svi stariji i ne možemo svi na današnji dan biti ni u Kninu, bilo drugdje, i onda smo došli na tu ideju da ipak taj dan hrvatskih branitelja i vojnu operaciju Oluja proslavimo svako u svome gradu. Tako da smo mi jedne prve godine smo to odradili na Poloju, međutim, zbog ovih velikih vrućina, zbog svega ostaloga, a ipak smo mi ratni vojni invalidi, puno je stradali, puno je ranjeni, koji su u teškoj situaciji, to nije moguće za njih sve organizirati, i iz posljednjih 6 godina to odrađujemo ovdje u HVIDRA. S ovog mjesta sjete se ponosnih dana 1995. godine. Prije 27 godina Hrvatska vojska ostvarila je veličanstvenu pobjedu, koje se poručuju moramo sjetiti svake godine. Međutim, danas je i Dan hrvatskih branitelja. Nažalost, brojni ga dočekaju razjedinjeni. Nemamo suradnju sa ostalim udrugama. Pokušavamo i nadamo se da ćemo iduće godine ovu svečanu sjednicu prebaciti u Ivanu Brdić-Mažuranić. Nije bitno ko će biti nositelj. Da li će to biti koordinacija, da li će biti treća, da li će biti peta, deseta. Ovo je naš dan, moramo biti jedinstveni, jer svi nas pokušavaju razvući na sve strane. HVIDRA tradicionalno ovom prigodom zahvaljuje svima koji joj pomažu u radu. Zahvalnice i plakete ove su godine primili dr. Ninoslav Leko, grad Slavonski Brod, Brodsko-posavska županija, gradska društva Vodovod i Komunalac te Lučka kapetanija, s kojom je ostvarena zanimljiva suradnja. Mi pokušavamo naše hrvatske ratne vojne invalide zainteresirati za nešto, da ne gledaju puno televiziju, da ne čitaju puno vijesti, da se ne bave visokom politikom, mi imamo visoke političare, nego da se uključe u lokalnu upravu i samoupravu i da kroz tu našu lokalnu zajednicu djeluju sukladno svojim mogućnostima. Znači, imali smo 17 seminara. Po seminaru bi bilo negdje oko 20-30 polaznika. Za vodstvo i članove HVIDRA ovaj dan je uvijek prilika da se osvrnu i na svoj rad koji je, navode, uvijek usmjeren prema ostvarivanju boljih prava i uvjeta za hrvatske branitelje. Puno su ostvarili, a puno je i planova. U posljednje vrijeme smo imali jako puno velikih projekata. Malo nas je sve to relativno iscrpilo, tako da evo, do kraja godine ćemo odraditi ono standardno što inače imamo od izlučnih natjecanja za naše sve hrvatsko sportsko natjecanje ratnih vojnih invalida koje će ove godine biti u Virovitici. To naravno tu dolazi obilježavanje dana Vukovara, nekih naših turnira, redovna skrb za naše članove, pravno savjetovanje, pomaganje u razno raznih aktivnostima, tako da Vidjet ćemo sad kako ćemo dalje, kakvi će biti projekata raspisano, kakvih natječaja, pa ćemo se onda po tome i ravnati. Danas još dostojanstveno slave veliku pobjedu, a zatim nastavljaju u istom smjeru.